Dva sunca. Zašto sunce trake svoje tako dugo već nam krati? Kazat ću ti, ma gospoje, ako samo želiš znati. Nije drugo, vjeruj meni, što ga na to nagnalo bi, već anđele moj ljubljeni, ti ljepotom što ga dobi. Za oblakom zato hodi, srameći se sve ljepote, znajuć, ljepše da snahodi sunce kojemu slavu ote. Dao djevo ljubezljiva, žalost teška sa tarega, da ne sjaje već se skriva, što sti sunce ljepše od njega. Još te, milama gospoje, nama dvijema sve zavidi, što je ljepše lice tvoje i me oko što ga slijedi. Da se srami pravo ima, da se skriva dužnost moje, još je pravo tvim očima da se klanja i nje štuje. Jer očita istina je, da ti činiš sunce njega kad u tminah ono ostaje rumenila bez tvojega. Nek se dakle njegovi plami od studeni okamene, kada traci tvoji sami, gospoje, kriju mene. Danica Horvatska, Slavonska i Dalmatinska, 1845.